Nakon bugojna, muslimanske snage su danas napale i Gornji Vakuf. Veći dio hrvatskog civilnog pučanstva je izvučen u prozor, postrojbe HVO-a Gornjeg Vakufa, odnosno hrvatskog uskoplja, drže crte obrane i pored jakih muslimanskih napadaja, kažu glavnom stožeru HVO-a. Iz ovog kraja apel svima da dođu i brane svoja ognjišta. I iz Rame javljaju da muslimanske snage topništom napadaju i ovo područje. Muslimanske snage su jutros napale i crte obrane hrvatskih postrojbi u Novom Travniku i Vitezu. Nakon žestokih jednosatnih borbi, svi napadaji su odbijeni. Tomislavgrad su danas dopremljena izmasakrirana tijela civila i pripadnika HVO-a koje su muslimanske snage ubijale nakon zauzimanja Doljana. Jučer smo pokazali zlodjela nad nedužnim civilima, ali ono što su muslimanske postrojbe učinile nad zarobljenim hrvatskim bojovnicima u Doljanima prelazi sve oblike viđenog i snimljenog, odnosno civilizacijskog, kad se radi o ratnim zarobljenicima. Evo što nam je kazao i pokazao Ivan Handavak. I sada ću da vam pokažem, ovdje je jedan mladić, mladi vojnik, kako su mu alijini bojovnici oči izvadili. Čovjeku su oči vadili. On je bio zarobljen, onda su ga mučili. Možete svijetu pokazati šta je se desilo. Preživjeli svjedoci zločina kažu da je vođa Izetbegovićevih krvnika u Doljanima bio Bećir Behram, nastavnik iz Jablanice. Masakre su, prema pričanju svjedoka, činili Jamir Spahić i Hazin Krnić. Napomenimo još jednom da još nitko nije ušao u samo hrvatsko selo Doljane, gdje svjedoci tvrde da ima mnogo desetina izmasakriranih. Prilikom današnje identifikacije ubijenih u Tomislavgradu su bili i predstavnici Europske zajednice i Međunarodnog Crvenog križa. Muslimanske postrojbe napadaju danas i područje Zavidovića i Žepča. Ovo su prvi snimci sa Zavidovićke bojišnice koje je danas donijela kao prva ekipa, naša ekipa HTV-a. Muslimanske postrojbe danas su topnički tukle iz Zavidovića katoličku crkvu u selu Osom, koja danas obilježava inače patron župe. Postrojbe HVO-a međutim uzvraćaju i dalje napreduju prema Zavidovićima gdje je zatočeno 2000 Hrvata. Branitelji HVO-a nakon zauzimanja Dubravice pred samim Zavidovićima kažu: mislim da je situacija trenutno dobra, da je našu korist, da smo odbili prije sat vremena jedan napad muđahedina, krenuo oko 150 iz pravca Zavića tu. Mi smo ovdje, držimo se, u narodni dan, dva, mislim, uveć u Zavić. I uzeti našu vijevu sa ono što nama i pripada od uvijek. Jake topničke napadaje muslimanske postrojbe izvršile su i na Papratnicu, ključnu kvotu sa koje se kontrolira Žepče. Izuzev što su palili šume da bi istjerali branitelje HVO-a sa crta obrana, ništa drugo nisu mogli, niti naravno učinili. Žepačka 111. brigada HVO-a i danas je odbila sve napada.